Danas ću vam govoriti o lijekovima koji potiču demenciju. Demencija je jedna od onih najgorih bolesti modernog čovjeka koji je u abnormalnom porastu zadnjih nekoliko desetljeća, a danas imamo jako veliki broj dokaza šta uzrokuje demenciju. Želim vam danas upozoriti na nešto što nikada niste razmišljali, a jako bi morali voditi računa, jer je ovo jedna jako opasna bolest. Govorit ćemo o lijekovima, što doprinosi tome i šta morate napraviti da se ova situacija svede na sami minimum. Iako su većina liječnika svjesni mogućih nuspojava pojedinih lijekova, mnogi nisu upoznati sa opasnostima koji proizilaze iz istovremene upotrebe više vrsta lijekova. Kombinacija određenih lijekova može značajno povećati rizik od razvoja demencije. Kako globalna populacija stari, demencija postaje javno zdravstveni problem, što čini ključnim identificiranje i smanjivanje potencijalnih rizičnih čimbenika. I zato ću vam govoriti u mojoj današnjoj emisiji, ako ćete išta uspjeti zapamtiti, pokušajte zapravo dobiti informacije i zapisati si koje vrste lijekova se danas povezuju sa demencijom. I onda ćete voditi računa o tome da komunicirate sa vašim liječnicima. Jedna od glavnih skupina lijekova koje mogu pridonijeti razvoju demencije su oni koji blokiraju ili inhibiraju acetilkolin, ključni neurotransmiter u mozgu odgovoran za učenje i pamćenje. Ovi lijekovi uključuju antihistaminike poput Benadryla, određene antidepresive i lijekove za liječenje preaktivnog mokraćnog mjehura. Dugotrajna upotreba ovih lijekova povezana je sa povećanim rizikom od kognitivnog pada, osobito kod starijih osoba koji su već podložene neurodegenerativnim bolestima. Dakle, antidepresivi, antihistaminici i slične vrste lijekova blokiraju nešto što se naziva acetilkolin, jedan bitan neurotransmiter u našem mozgu. Ako slučajno pijete ove vrste lijekova i pijete ih jako dugi vremenski period, u potencijalnom ste riziku da vam se aktivira demencija. Dalje razmišljajte da druga zabrinjavajuća skupina lijekova su benzodiazepini, koji se prepisuju za liječenje anksioznosti, nesanice i epileptičnih napadaja. Lijekovi poput Valiuma i Xanaxa utječu na središnji živčani sustav i povezani su sa povećanim rizikom od demencije, posebno kod dugotrajne upotrebe. Slično tome, inhibitori protonske pumpe, koji se koriste za liječenje žgaravice i probavnih poteškoća, mogu pridonijeti kognitivnom padu kada se uzimaju kontinuirano. Istraživanja sugeriraju da ovi lijekovi mogu promijeniti crijevnu mikrobiomu i apsorpciju hranjivih tvari, što neizravno utječe na zdravlje mozga. Opioidi, uključujući morfij i oksidon, također igraju značajnu ulogu u kognitivnim oštećenjima. Ovi lijekovi koji stvaraju sedativni učinak na mozak mogu imati dugotrajne posljedice na mentalne funkcije, posebno kod starijih osoba kojima su propisani za ublažavanje boli. Osim toga, anestetici koji se koriste tijekom kirurških zahvata mogu pridonijeti postoperativno kognitivnoj disfunkciji. Problem u svemu tome, moji dragi gledatelji, nastaje enormno konzumiranje lijekova, najčešće potpunosti bespotrebno, i onda mi to radimo godinama i onda razvijamo demenciju. Demencija je danas nekoliko stotina puta višem postotku nego što je bila prije 20-30 godina. I svake godine je sve gore i gore. I to je najčešće vezano za prehranu i često za prekomjerno konzumiranje samih lijekova. Problem pretjerane propisanosti lijekova. Mnogi stariji pojedinci u staračkim domovima ili bolničkim ustanovama primaju više lijekova istovremeno. Ponekad i 20 ili 30 različitih vrsta. Pretjerana upotreba lijekova, često bez pravilnog nadzora, može dovesti do ozbiljnih nuspojava, uključujući kognitivno opadanje. Ovaj fenomen, poznat kao polifarmacija, povećava vrijednost negativnih interakcija lijekova i otežava prepoznavanje uzroka mentalnog propadanja kod starijih pacijenata. Neke zdravstvene ustanove pokušale su suzbiti ovaj problem usmjeravajući se na prehranu temeljenu na cjelovitim namirnicama i smanjenju nepotrebnih lijekova, što je dovelo do značajnog poboljšanja u stanju pacijenata. Prevedeno znači, moji dragi gledatelji, ne samo da su starije osobe koje se nalaze u staračkim domovima, nego i svi vi stariji koji pijete 5, 10, 15, 20 lijekova dnevno, vi ste u značajnijem riziku od mnogih drugih bolesti, a isto tako ste u riziku od nastanka same demencije. Rekao sam vam malo prije, lijekovi za žgaravicu, za želudac, za anksioznost, za depresiju, za nesanicu, za puno tih lijekova, i onda mi to pijemo puno toga često dnevno i onda razvijemo demenciju, što je jednostavno činjenica, jer mi to kombiniramo previše tih kemikalija odjednom i one značajno utječu na naš mozak. Negativne
reakcije lijekova su ozbiljan problem. U 90% slučajeva ostaju neprijavljene. Nuspojave lijekova uzrokuju oko 10% svih bolničkih prijema i predstavljaju 4. uzrok smrti u svijetu. Interakcije između više lijekova mogu povećati negativne učinke, dovodeći do neočekivanih kognitivnih problema poput gubitka pamćenja, zbunjenosti i povećanog rizika od padova. Mnogi pacijenti, osobito sa kroničnim bolestima, posjećuju više specijalista koji ne uzimaju uvijek u obzir među djelovanje različitih lijekova, što povećava rizik od same demencije, što znači da idete kod 5 doktora, svi 5 doktora ispiše 5 svojih lijekova. I puno puta svi ti liječnici ne vode računa koje lijekove ste vi pijete zajednički i koje su potencijalne nuspojave tih lijekova. Ako ste me malo prije saslušali, ima jedna jako interesantna informacija. Preko 90% nuspojava lijekova nikada vi nećete prijaviti vašim liječnicima, jer nećete znati ili nećete htjeti. Vi njih i dalje pijete, vi se osjećate lošije i vi niste otišli pitati svog liječnika, ali možete zamijeniti ovaj lijek za neki drugi lijek. I ako ste još malo bolje saslušali, mi danas znamo da 4. uzrok praktično smrti će biti neprijavljene nuspojave lijekova ako vi svakodnevno komunicirate. Zato je jako bitna komunikacija vas sa vašim liječnicima. Ključni, ali često zanemareni faktor rizika za demenciju je prehrana. Mnoge kronične bolesti, uključujući one koje zahtijevaju dugotrajnu upotrebu lijekova, povezane su sa lošom prehranom i prehrambenom konzumacijom prerađene hrane. Istraživanja pokazuju da prehrana bogata cjelovitim žitaricama poput mediteranske dijete može pomoći u očuvanju kognitivnih funkcija i smanjenju rizika od demencije. Ove dijete naglašavaju voće, povrće, cjelovite žitarice i orašaste plodove kako bi pomogli u vašem zdravlju. Ono što vam htio reći, moji dragatelji, kao i uvijek, ključ je edukacija. Najzdraviji režimi prehrane koji će pomoći u zdravlju vašemu mozgu bit će isprekidani post, bit će mediteranska dijeta, bit će ketogene dijete. Kako se one prakticiraju, to možete kupiti u raznim knjigama, imate čak i moju knjigu o isprekidanom postu. I onda kad pročitate jednu knjigu i pročitate recimo 200 stranica knjige, onda znate što smijete jesti, što ne smijete jesti i kako prakticirati određeni režim prehrane, a takva knjiga vas košta 20-30 eura, mogla bi vam značajno pomoći u vašem zdravlju i smanjiti rizik od same demencije. Što još možete napraviti? Prije svega morate poduzeti proaktivne korake. Neke preporuka uključuju redoviti pregledi lijekova. Liječnici bi trebali često procjenjivati i prilagođavati terapiju, posebno kod starijih osoba, kako bi se osiguralo da uzimaju se samo nužni lijekovi. Alternativne terapije, gdje je moguće, treba istražiti nemedikamentozne tretmane za anksioznost, nesanicu, kroničnu bol, poput kognitivno-behavioralne terapije, fizioterapije i biljnih lijekova. Edukacija i svijest. Pacijenti i skrbnici trebali bi biti informirani o kognitivnim rizicima određenih lijekova i potaknuti da traže moguće alternative. Promjena prehrane i adekvatna suplementacija će vam pomoći da budete zdravi i funkcionalni. Nažalost, danas je jako mali broj starijih osoba ne pije lijekove i recimo konzumira zdrave režime prehrane, ima normalnu tjelesnu težinu. Generalno, ja vam to kažem, moji dragi gledatelji, kada ja komuniciram sa starijim osobama, oni starije osobe koje su dočekali duboku starost, nisu pile lijekove, živjeli su zdravo, imali su normalnu tjelesnu težinu, kvalitetno su spavale, vježbale su i oni su bili zdravi. Ovi svi ostali koji su puno prije umrli i koji su teško oboljevali, najčešće su oboljevali 10-20 godina pijući velike količine lijekova, uzimajući jako štetnu hranu i onda dolaze do demencije i drugih vrsti oboljenja. Ako vi znate bilo kakve informacije o aktivaciji demencije putem možda lijekova ili slično koje ste možda vi primijetili u vašoj obitelji, dole ispod videozapisa pišite i komentirajte, i ako ste slučajno primijetili da je ovaj videozapis pomogao vama, bilo bi lijepo da ga podijelite sa vašim prijateljima, poznanicima, jer bi mogli pomoći velikom broju osoba. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu
mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju. I zato, ukoliko želite, nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa, gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam, drage volje, pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam, drage volje, pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta. Slobodno mi se javite.